Slavonsko gorje nije samo prostor gustih šuma i jedinstvene prirode. Ono je i golem rezervoar kristalno čiste pitke vode. Samo na području Parka prirode Papuk više je od 700 stalnih i 300 povremenih izvora vode. To je iznimno velik i značajan vodonosni potencijal. Slavonsko gorje je iznimno važno za vodoopskrbu ovoga kraja, a ne samo Požeštine i Požeške kotline, već kad gledamo zapravo većinu većih gradova u našoj okolici, većina glavnih vodonosnika, odnosno glavnih vodocrpilišta, upravo dolazi negdje sa slavonskih planina. Danas je evidentno zapravo da imamo manje vode. Mi zadnjih 10 ili više godina zapravo imamo jako slabe zime sa jako malo snijega. I upravo taj snježni pokrivač koji se dugo zadržava na planinama je vrlo lagano, ali dosta izdašno, zapravo napajao naše vodonosnike. Šumski pokrov značajno utječe na količinu vode koju imamo u našim vodonosnicima. No i prema postojećim vodnim resursima trebali bi se ponašati racionalnije i zaštititi ih od različitih oblika onečišćenja. Tekija također provodi trenutno 11 različitih projekata, većina vezana za odvodnju i pročišćavanje otpadnih voda. Tijekom 2022. godine grad Požega je završio radove na projektu aglomeracija. Logični nastavak i ujedno i završetak aglomeracije je centralni uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. Do kraja godine očekujemo puštanje u probni rad. Može se reći da bez pomoći Europske unije i bez takvih izdašnih financiranja mi sigurno ne bi bili u mogućnosti u tako kratkom roku provesti takve projekte. Grad Požega još 2022. krenuo sa sanacijom divljih deponija, do sad smo ih sanirali 3, do kraja godine planiramo i 4. Da, najproblematičniji otpad je onaj na ilegalnim odlagalištima, jer dakle nisu provedene mjere zaštite da taj otpad, odnosno njegove čestice, prodru u tlo. Divlje deponije, osim što uzrokuju velike materijalne troškove koje bi mogli iskoristiti za neke druge potrebe, znači onečišćavaju naša tla, vode. Problem je u tome što te čestice prije ni nisu bile sastavni dio tla, nisu u tolikoj mjeri ulazile u vodu, dakle nisu u tolikoj mjeri dolazile do hranidbenog lanca čovjeka, te u zadnjih recimo 50 godina, kada je to sve učestalije i kada je to sve veći problem, mi sada tek vidimo posljedice toga, a pitanje što će tek biti u budućnosti. Ovaj put bi htjela apelirati na naše građane, znači da prestanu odlagati otpad u okoliš, već da ga odvajaju za zato predviđena mjesta, te da nam pomognu naporima koje mi poduzimamo kako bismo našu lokalnu zajednicu učinili čišćom i urednijom za život. Na vrhuncu smo sušnog razdoblja. To je ono vrijeme kad postajemo svjesni koliko je voda dragocjena za život. Orljava, kao glavni riječni tok, u ovom kraju se pretvorila u niz lokvi, zelenih baruština koje su se smjestile u njezinom koritu. Još donedavno, dok je postojao makar skroman tok rijeke, uzvodno iznad Požege izravno su se iz korita navodnjavala polja s povrtnicama. Valjalo je spasiti urod, ali ne bez posljedica. Rukovanje sa ovim raznim pesticidima, herbicidima. Unatoč tome što je Ministarstvo poljoprivrede organiziralo tečajeve, praktično ne bi smjeli koristiti te otrove koji nemaju taj certifikat. Unatoč tome što imaju, prošli su edukaciju i dalje se ponašaju neodgovorno. Našto te pesticide ostavljaju, ispiru kod javnih vodotokova. Sadimo povrće gdje se deponiraju sve te kancerogene i ine tvari koje mi kasnije konzumiramo. Na nama je budućim generacijama ostavimo okoliš u kojem je i manja incidencija različitih i zaraznih i svih drugih bolesti. Ovaj kraj u srcu Slavonije, jedinstveni u svojoj ljepoti i prirodnom bogatstvu, na nama je da takav i ostane.